Bok, ja sam Maja i kreator sam brenda Materija. Kao zaposlenoj mami troje djece i pomajici još troje djece, uvijek mi treba dodatna energija za sve ono što moj dan uključuje. I tu sam podršku pronašla upravo u Mači. Nakon što sam umjesto kave uvela Maču u svoju rutinu, dogodila se ogromna promjena. Osjećala sam se bolje, dobila sam tu dodatnu energiju i osim što je najzdraviji napitak na svijetu, toliko mi je fina da jedva čekam popiti taj prvi gutljaj nakon što si ju spremim. Mača ima toliko benefita i o njima ćemo pričati kroz daljnju komunikaciju brenda, kao i o vrstama mača na tržištu, kako se priprema i tako dalje. Općenito, zdravi način života je moja strast i to me dovelo do toga da sam paralelno s dugogodišnjom karijerom u konzultingu počela graditi Materija Wellbeing priču. Kroz Wellbeing asortiman, kao i kroz inspirativne suradnike i različita iskustva, želimo potaknuti ljude da prakticiraju ljubav prema sebi, kao i da daju prioritet svom zdravlju, umu, tijelu i duhu. Volite sebe i budite dio našeg well-being putovanja.